Poštovani članovi i simpatizeri stranke Demokratske akcije, motiv za moju kandidaturu na mjesto općinskog načelnika je da u vremenu krize i evidentnog nedostatka novca u budžetu općine za sve potrebe da osiguramo novac da se troši na socijalno odgovoran i transparentan način. Kao općinski načelnik zalagat ću se za jačanje institucije lokalne samouprave kao prvog stepena vlasti koja je najvećim dijelom odgovorna za komunalnu infrastrukturu, lokalni razvoj, raspolaganje općinskom imovinom, sport, kulturu, predškolsko obrazovanje. Svoje aktivnosti usmjerit ću na rješavanje gorućih problema naše zajednice, kao što su vodosnabdijevanje, kanalizaciona mreža, prečišćavanje otpadnih voda, grijanje, protivpožarna zaštita, zapošljavanje. Zalagat ću se za poštivanje i provođenje akata općinskog vijeća, prije svega statuta i poslovnika o radu, kao krucijalnih akata koji uređuju rad predstavničkog tijela. Poštovat ću stavove klubova političkih partija u cilju što boljeg i efikasnijeg rada općinskog vijeća. U svom radu preferirat ću timski rad i angažovat ću sve kvalitetne i stručne ljude sa područja općine da daju svoj doprinos budućem prosperitetu i razvoju općine. Što je najvažnije, vratit ću dostojanstvo stanovnicima općine Žvince, jer se neće više morati ponižavati zahvaljujući se općinskom načelniku za dodjelu sredstava koja su predviđena budžetom općine i koja su njima namijenjena. Za vrijeme ovog načelnika broj nezaposlenih se u periodu 2000. i 2012. godine, koji je registrovano 2009.125 nezaposlenih, popeo na nevjerovatni 13.659 u julu 2012. godine. Trenutni načelnik poduzeo je sve radnje da se privredni subjekt kakav je Konju d.d. Žvince ugasi da bi se izmjestio iz grada i on je zapošljavao, ali nažalost na neproduktivna radna mjesta u javnoj upravi i javnim ustanovama sebi odane i zaslužne kadrove. Po broju registrovanih obrtnika, Žvince su daleko iza Tuzle, Lukavca, Gračanice i Gradaca. Kao općinski načelnik sa svojim timom učinit ću sve da općina sa svoje strane stvori sve uslove da bi se poduzetnički duh probudio i da se ovi poražavajući podaci u mom mandatu izmijeni. Tokom 2011. godine sa radom je prestalo i odjavilo obrt više od 100 obrtnika, a taj trend nije zaustavljen ni u 2012. godini. Prioritetna aktivnost će biti spajanje privrednih subjekata RMU Đurđevik i površinski kop Dubrave u jedno privredno društvo sa sjedište na području naše općine. Okončat ćemo agoniju Konjuha d.d. Žvinice i neodgovorno poigravanje trenutne vlasti. Izvršit ćemo sasvim novu organizaciju postojećih javnih preduzeća čiji je osnivač općina Žvince. U samoj organizaciji javnih ustanova, kao što su BKC, sportska dvorana, radio televizija Žvince, izvršit ćemo potpunu reorganizaciju i formirati jedno javno preduzeće kako bi postigli veću efikasnost u radu. Formirat ćemo preduzeće u kojem ćemo zaposliti i obučiti mlade ljude da pišu i stvaraju projektne ideje za sve moguće evropske, svjetske, ali i domaće fondove. Na što većoj površini općine Žvince postavit ćemo i pružiti besplatan internet signal, čime bi postali jedna od rijetkih u BiH po ovoj vrsti digitalizacije. Pristupiti aktivnostima formiranja poljoprivredne zadruge i naravno regulisati regulaciju korita rijeke Spreče. Pod hitno ćemo otkloniti sve barijere i omogućiti sadašnjem vlasniku hotela Konju da ga stavi u funkciju. Kroz izmjene i dopune regulacionog plana promijenit ćemo izgled Žvinica i to gradnjom većih stambenih blokova te pružiti priliku Žvinicama da počnu da liče na moderan grad i prekinu težnju moga prethodnika koji ga je sa svojim arhitektima uporno pokušavao pretvoriti u jedno banatsko selo. Dragi sugrađani, želimo općinu gdje stanovništvo radi i živi od redovnih primanja, službenike koji će reformisati općinu Žvinice i omogućiti što bolje pokretanje biznisa. Naš prioritet je stvoriti radna mjesta.
Ovo nije samo ekonomski prioritet, ovo je socijalni i moralni prioritet svakog izabranog političara. Radna mjesta i poduzetništva su najbolji način u borbi protiv siromaštva i gladi našeg društva. Stoga podignimo visoko naše zastave, odbacimo strah i sumnje, umjesto toga radimo vrijedno i kako najbolje znamo i umijemo. Svjesni da naš život i naša smrt, pa i naša sudbina, nisu u njihovim nego u Božijim rukama. U toj vjeri je naša sloboda, naša snaga i ako Bog da, naša pobjeda. Živjeli!